ćemo mi, zato ćemo se sigurno zalagati da se okrene u biti, kako bi rekao, pila na opačke i da se u ZPP-u, znači u zajedničkoj poljoprivrednoj politici, puno više resursa da malim i srednjim poljoprivrednicima i da se u biti ohrabri njihov prelazak na organsku poljoprivredu i druge oblike poljoprivrede koje nisu ekološki štetne. Hvala vam, gospodine Dobrović, isto pitanje. Da, poljoprivreda je jedan od sektora koji može iz izrazito problematične ljudske djelatnosti prema okolišu prijeći u nešto što je harmonično i što je neki krugo. To je organska poljoprivreda, to je mala poljoprivreda, to su obiteljska gospodarstva, to je nešto u čemu baš Hrvatska ima ogromni potencijal, neiskorišten. Dakle, poljoprivredni proizvodi, voziti iz Južne Amerike, repromaterijal za uzgoj, ne znam, svinja, goveda, pa onda raditi jeftine šnice, to je promašeno. Mi moramo promijeniti paradigmu i sigurno da se u Europskoj uniji može o tome govoriti. Hvala, gospodine Tesar. Ulaganje u ekološku poljoprivredu i jačanje generalno poljoprivrede u Hrvatskoj. Dat ću vam samo jedan podatak, dakle prošle godine Hrvatskoj je posjetilo 20 milijuna turista koji su ostvarili 108 milijuna noćenja. Dakle, to vam je 108 milijuna doručaka, ručkova i večera. I da mi u takvoj situaciji moramo govoriti da nemamo konkurentnu proizvodnju poljoprivrede, da nama proizvodi propadaju, da mi, recimo, u Međimurju se vam proizvodi 80% krompira, 60% jabuka za potrebe Hrvatske, uvozimo krompir iz Egipta, mislim da su to krive politike. Hvala vam, gospodine Kužu. Smatramo da nije problem u zakonu obnovi prirode, već u modelu financiranja poljoprivrede prema zajedničkoj poljoprivrednoj politici, preko 70% sredstava ide velikim proizvođačima koji favoriziraju monokulture koje izrazito negativno utječu na bioraznolikost. Smatramo se da bi se omjer trebao promijeniti, da se više ulaže u male ekološke proizvođače, na taj način ćemo smanjiti nejednakost u Europi, na taj način će Hrvatska značajno imati. Hvala. Slijedi drugo opće pitanje iz istog tematskog bloka, dakle poljoprivreda, akvakultura i vodni resursi. Hrvatska je bogata vodom, pa je pod pritiskom da se privatiziraju vodni resursi, a pritisci bi se zbog klimatskih promjena i drugih utjecaja dodatno mogli intenzivirati. Koji je vaš stav o privatizaciji vodnih resursa? Treba li čitava Europska unija slijediti primjerice primjer Slovenije koja je pravo građana na pitku vodu unijela u Ustav? Da, mi se protivimo snažno ikakvim oblicima privatizacije vode. Voda je za nas ljudsko pravo, voda je javno dobro i svi pružatelji usluga u kontekstu vodnih usluga i vodne infrastrukture bi trebali biti javni. Tako da ćemo i na razini Europske unije raditi na osnaživanju te perspektive i više što znamo da je val remunicipalizacije vodnih usluga vrlo uspješan u Europi i sada na neki način to govori i protiv tih argumenata za privatizaciju koji diže cijenu vode i smanju kvalitetu usluge. Gospodine Dobrović. Privatizacija vodnih usluga apsolutno ne, zato što ona ima ugrađeni monopol. Dakle, ono na čemu treba insistirati je kvalitetno javno upravljanje. Ali ja mislim da se sposobni kao društvo to napraviti. Ne bi to smio biti problem. Na tome, uz oštro odbijanje takvog smjera razvoja vodno-gospodarskog sektora, reći na kvalitetu upravljanja, jer mnoge jedinice lokalne samouprave tu baš nisu pozna šta, jer tu se može napraviti jedno puno. Što se tiče privatizacije, apsolutno jasno kategorički ne, pogotovo Hrvatska, ako je među bogatijim zemljama onda je po vodnim resursima. Slažem se, ulaganje u infrastrukturu i mislim da tu možemo napraviti jedan također značajni iskorak obzirom na potencijale koje imamo. Gospodine Kužu. Hrvatska je iznimno bogata vodnim resursima, međutim, postavlja se da će zbog klimatskih promjena ta ekonomija koja se bazira na vodi biti iznimno ugrožena, kao i energetika, budući da imamo 30% energije dobijamo iz hidroelektrana i smatramo da bi već sad trebali početi ulagati u infrastrukturu koja će omogućiti najracionalnije korištenje vode i vodnih resursa kako bi se mogli u budućnosti što bolje prilagoditi.
Tako je, dakle, postoji jedna stvar koja se uopće ne spominje, a to je ponovna uporaba vode. Dakle, tko kome prodaje, odnosno tko koja kupuje limune, dakle, Izrael, Hrvatsko ili obratno pogodite, dakle, mi kupujemo limune, dakle, kod njih se obrađena otpadna voda vraća u poljoprivredu. Čak ne morate ići u treći stupanj, da to je nutritivno vrijedna voda, kod nas se uvijek, ali baš uvijek ispušta u prirodni recipijent. Dakle, jedinice lokalne samouprave odbijaju taj pogled na stvar da se voda ponovno koristi, jer njima je ovo dovoljno.